Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri. Dragi prijatelji, nekad imam osjećaj da u životu radim samo s bolesnicima. Nekad imam osjećaj da me niko u ovom društvu ne razumije. Ja, što je logično, dižem PDV, bandi spušta cijene tramvaja i parkinga. Vlada ne poštiva moje mjere. Da, bolovi su konkretni, bolovi su rezni, a svaštariti lako. A sutra kad neće biti za socijalna davanja, kad neće biti za plaće, za zdravstvo, za mirovine, onda mogu sindikati opet ići na ulice i vikat vlada laže. Da, vlada laže. Ali onaj ko laže, taj krade. Ko krade, taj špara. Ko špara, taj ima. A ko ima, njega cijene u ovom društvu. Kažu da je zbrka, da naš premijer puno radi. Mislite neki da ja s njim nisam u dobrim odnosima. To nije točno. Mi se čujemo. Čovjek se žalio na stres, pa pitan ga da li se ikad odmara, koliko dnevno spava. Kaže 3-4 sata. Ja kažem, pa to ti je malo. On kaže, znam, ali ipak po noći nadoknadi. Dragi Slavko, što se to događa? Nekad smo narodno-oslobodilački pokret dizali u sisačkom kraju, a danas donose mjere tobožne odluke ukidut radnički pokret sisačke rafinerije. Dragi predsjedniče, lijepo je povezivati drugi svjetski rat i našu pobjedu, ali sa rafinerijom ili riječkim i sisačkim rafinercima nije dobro. Njima neće biti lako. I bojim se sa ovakvim vlasnicima u kojoj vlada nesloga, u kojoj većinski vlasnik ne razumije ni Sisak, ni Rijeku, ni njihove radnike, niti će biti lako, a niti će biti sretni svi oni koji rade. Samo ja se bojim da s ovakvim partijskim vodstvom u Sisku neće imat kod izdat nove revolucije. U moje doba nabava se radila tim i takovim pismenim putem. Vidim danas premijer i ministar, tvoj nasljednik, uz pomoć visoke high-tech tehnologije i tobožnim online putem pazare i rade nabavu. Kako li su to vremena došla? Nije problem high tehnika, nego je problem veliko nepovjerenje ljudi prema vlasti. Prema tome, ne može premijer telefonom iz Amerike reći svom ministru, razmišljaj kako ćeš kupiti kompjutere od prijatelja s kojim se družim. Jednostavno, zbog tog nepovjerenja, tu su javne nabave, natječaji, a to je sve ono što mnoge velike firme ne rade i bježe od Hrvatske. Zašto? Vjerojatno zbog tog premijera koji eto koristi high tehnologije. Stari si iskusni financ, majstor i radni čovjek. Što možemo očekivati od tvog dojučerašnjeg pomoćnika, a danas nasljednika Lalovca? Pa, budimo iskreni. Nijednom ministru financija nikad nije bilo lako. Prema tome, ni Borisu nije lako. Pogotovo ako ima premijera ili prvu violinu koji govori pa ne bi trebalo provesti reforme.
Pa ne bi trebalo mijenjati stanje u Hrvatskoj. Pa šta ima veze ako trošimo više nego što prihodujemo od poreskih obveznika? Pa što ima veze ako se i previše zadužujemo? Prema tome, ja bih rekao, teško njemu, a nažalost građani Hrvatske i gospodarstvenici Hrvatske uvijek se moraju plašiti loše prve violine. Budući da više nisi član partije koja je nježno čedo naše revolucije, ali ne mogu ne primijetiti da je jeli, kravata ostala u starom todosu. Pa to što se partijci odrekli mene, ne znači da sam se ja odrekao svoje socijaldemokratske stranke. Na tome i razmišljam na taj način. Još uvijek sam lijevo orijentiran, a onda i crvena boja je boja koja itekako mi je draga. Ne samo zato što je stranačka, ona je u našoj zastavi. Dragi Slavko, želim ti puno sreće u tvojoj samostalnoj borbi. Hvala lijepo. Evo, dragi gledatelji, malo je neobičan početak emisije bio. Pozdravljam, kao što ste vidjeli, goste gospodina Slavka Linića, saborskog zastupnika, i pozdravljam Denisa Bašića, našeg humoristu, imitatora, šta god već, mog prijatelja. Denise, dobro došao u emisiju. Pa, kad smo pričali prije emisije, ti kažeš, ti si gospodina Linića oslovljavao sa ministre, pa onda smo mi te ispravljali, pa nije čovjek više ministar. Ti si rekao, jedan ministar uvijek ministar. I spomenuo si slučaj jednog ministra koji je već bivšeg, koji nije ministar 20 godina. Ali... A uvijek je u svojim potpisima. Da. Šta ima novoga kod tebe? Pa evo, mogu se pohvaliti nakon nedavno Lisinskog i proslave 10 godina Čarolija imitacije, koji si ti i tvoja emisija dala veliki obol. Da. Spremamo kolega Vid Balog i moja malenkost uz glazbenu pratnju novu predstavu naziva Drobilica. I ako Bog da, bit će premijera 16.11. u Gradskom kazalištu Komedija. Dobro. A dalje ćemo nastaviti nešto u komediji, nešto, nadam se, u Lisinskome i da kako diljem Hrvatske i vani gdje nas budu zvali. To je nešto od ovih većih projekata, a onaj manji, možda meni čak i bliži i draži, je sada u kazalištu Dubravi 8.10. u udruzi... To je iduća srijeda. Da, u udruzi Branitelja Dubrave. Organizira se jedna humanitarna večer gdje će biti kumovi Lidija Bačić, Domjan, ja ću malo zabavljati, bogat kulturno-umjetnički sadržaj, plesa, pjesme, što sigurno u ova depresivna vremena recesije, ljudima je dobro da se malo maknu od svakodnevne rutine i da izađu, a sa cijenom ulaznice od 30 kuna pomoć će onima kojima je to najpotrebnije, a kojima će tijekom emisije i gospodin Linić sigurno nešto kazati, a to je sve veći broj sirotinje u Hrvatskoj, dakle namijenjeno je pomoć siromasima. Svakako dobro se zabaviti, učiniti neko dobro djelo. 8.10. od 19 sati, Udruga Branitelja u kazalištu u Dubravi. Evo, Denise, hvala ti. A evo, mi ćemo sad pustiti jedan spot, kompoziciju koja ima humanitarnog karaktera. Radio je bend Lilih Hip iz Pule, koje pozdravljamo. To je, Slavko, nekako može se reći vaš kraj. Pa evo, pogledajmo taj spot. Pozdravit ćemo se s Denisom, a onda... ministar, ja nastavljam razgovor. Od silne boli spasiti treba ljude i kuće svači dom. Kad stisne tuga i nesreća vreba, pričimo svako ko bratu svom. I bilo da je vatra, duboka voda, opaka bolest kad trhti tlo. Uvijek ojača, draga nam sloga, slomit nas neće prijezno zlo. Hrvatska ima
prodaj, opaka boleska trhtico. Tu uvijek ojača, draga nam sloga, slomit nas neće nijedno zlo. Po silne voli spasiti treba, ljude i kuće znači dom. Kad stisne tuga i nesreća vreba, priđimo svakom ko bratu svom. Hrvatska ima srce od zlata, samo uvijek mi. Širokom dušom otvara vrata, svi smo ko jedan, jedan ko svi.